Coco Chanel je jednom rekla da najbolja boja na svijetu je ona koja nama odgovara. Ja sam upravo tu da bi vam pomogla otkriti koje su vaše najbolje boje. Moje ime je Sara Jurišević i bavim se image consultingom sa fokusom na boje. Dakle, u svom poslu susrećem se sa različitim ljudima i prema njihovim prirodnim karakteristikama, boje očiju, kože, odnosno potona i kose, određujem koje su to boje koje svakoj osobi najbolje odgovaraju. Alate koje najčešće koristim su materijali u boji različitih boja, jer kada postavimo neke određene boje ispod svog lica, vidimo kako naša koža reagira. I to je jako bitno kako bi primijetili i znali iskoristiti te boje. Boje su tu kao način izražavanja, način pokazivanja našeg stila, a uz to možemo ih iskoristiti za brendiranje, što je danas izuzetno važno, ali i za prepoznatljivost naših usluga, proizvoda u poslovnom svijetu. Svakako je to jedan jako, jako važan alat i zbog psihologije nas samih, jer nismo ni svjesni koliko saznanje o tim bojama nam može pomoći kod svakodnevnog jednostavnog oblačenja, šminkanja, kako bi se mi u sebi osjećali lijepo i bili spremni svaki dan dočekati novi dan na najbolji način i osjećati se mi posebni, onakvi kakvi u biti i jesmo. Zahvaljujem puno Leu na ovoj prilici da vam se predstavim i svakako, evo, nadam se da ćete me moći popratiti. Moja stranica Bionic i na LinkedInu je uvijek aktivna i za sva pitanja i za sve povezano uz analizu boja i otkrivanje najboljih boja uvijek sam dostupna. Hvala, pozdrav!